Imali smo čast sudjelovati u gradnji na tri strane svijeta, ali nikada sa toliko emocije, žara i ljubavi kao što ovaj projekt u Jastrebarskom. Hvala svima znanim i neznanim koji su na bilo koji način sudjelovali u gradnji ovog objekta. Hvala našoj djeci i na njihovoj podršci, Dragici i Tihomiru koji žive u Hrvatskoj i njihovim obiteljima. Djelatnici ovog centra mogu i hoće i moraju 5000 noćenja na području grada Jastrebarskog pretvoriti na više od 20.000 noćenja. Ja želim da ovaj centar bude pravi generator turističkog razvoja mog rodnog kraja i da naši djelatnici ovdje nađu svoj poslovni interes. Čestitam vam na viziji, upornosti i hrabrosti. Odlikama svih dokazana dobrih poduzetnika. Vjerujem kako je upravo investicija u hotel bila nužno potrebna kako bi se ubrzao turistički i poslovni razvoj ovog kraja. Ovo je ponos, ne Jaske, ovo je ponos Hrvatske, kako se može na ovom području gdje mi se čini negdje skoro oko 1000 ljudi je zaposleno u ovoj gospodarskoj zoni, dakle u jednoj zoni koja itekako pruža rezultate, ovo će biti jedna od onih točaka na i koji se kaže da je ovo uspjeh kako Hrvatska želi, kako Hrvatska može. Svjedoci smo završetka jednog zdanja iza kojeg stoje ne samo velika financijska sredstva, nego prije svega ljubav prema domovini i svom jaskanskom kraju, a to je ovaj hotel koji je sagrađen uz velike napore žrtve gospodina Vučkovića. 3-4.